Možemo nastaviti sa sjednicom. Opet orijentacije radi, u pojedinačnoj smo raspravi, nakon čega još imamo i raspravu završno po klubovima i idući se za raspravu pojedinačnu javio kolega Marinko Poljanin. Izvolite. Prije u jednoj raspravi se tu matematika neka spominjala 18, ne znam točno koje, ja nisam nikakve informacije dobio u kojoj 18 bi ja trebao biti, kao što nisam nikada ni dopustio. Reći ću prije svega da sam prije 3-4 dana bio na brodu Galeb, pozvan kao član odbora Dragatea Mičić-Madurina i ja kao članovi odbora za gradsku i međugradsku suradnju. Nakon nekoliko mjeseci smo dobili taj poziv da vidimo, to je bila naša želja i zahvaljujem se i pročelniku Šararu koji nas je krasno proveo od vrha do dna. Moram priznati da je mene fasciniralo dno broda, mnogo više nego onaj srednji, rekao bi skromni i normalni dio broda na kojem je i Tito boravio, koji mnogo više ljude zanima nego donji dio. Mene je fascinirala strojarnica iz 34. i to mi je zaista jako dalo na uvid i neke dobre strane koje možda nisam niti znao, čak kao čovjek rođen na moru i u gradu. Međutim, prvo sad čujem i priče o potapanju ili ne znam o čemu, sve je moguće, međutim, posve mi je jasno da je ova strategija grada bila, to je gradonačelnikova i vjerujem pročelnika, već negdje 2014. 15. išlo u pravcu da to bude upravo Galeb. Posve je sad glupo, ispričavam se na lošoj riječi, neprimjereno sada tražiti i govoriti šta bi trebalo napraviti jer je definitivno to ide prema onom kraju i mnogo bi veća bila šteta, ja sam siguran da se ovo ne izglasa, a moguće da se neće izglasati. Sad kao da govori gradonačelnik, ja to govorim. Međutim, zaista znam da to ide u pravcu, da tako mora biti ili neće biti nikako. Ili će biti veće štete nego što ima. To je tako napravljeno. Imali ste vi neki priliku koji ste bili u politici da možda i tada date glas, ali nije to lako spriječiti. Izvršna vlast je odlučila da to bude brod Galeb. To je upravo ono što mene najviše odbija od toga da glasam za ovaj zaduženje, zato što je da je danas na rasporedu glasanje za palaču šećerane i kojim slučajem sretnim Teatro Fenice, ja bi apsolutno digao dvije ruke, tu nemam nikakve dileme. To je riječki identitet, to je nešto što treba biti za grad Rijeku i nešto što bi mene kao Riječanina veselilo. Isto tako i neki koji je kolega Čordašev rekao neke objekte industrijske baštine koji su sigurno mnogo zanimljiviji, pa čak bi ja dodao jednu koju se možda neće složiti, neku, to je i riječka šetnica koja od 911. čeka da se spoji od Kantride do Voloska, gdje se isto moglo raditi koje kakve programe u EPK. Ali ponavljam, strategija izvršne vlasti je bila brod Galeb. Ona će sada morati ta 44 milijuna dobiti ili će biti u problemima. I zadnja moja rečenica ponovo, osim toga što nema studije isplativosti, ja nisam nikad čuo, nema točnog podatka koliko će koštati održavanje, a to će zaista biti mnogo skuplje nego neka kućica ili kako je Ivona rekla, ne znam točno, to će biti ogromne svote. Meni osobno kao Riječaninu i kao građaninu, nezavisnom vijećniku, najveći problem šta brod Galeb, osim što je bio na dnu 1943. Osim što ga je Rikard Benčić sagradio par onih manometara i što je Brodoprojekt restaurirao, odnosno reprojektirao Titovu rezidenciju 1953. nema ama baš nikakve dodirne točke sa Rijekom, sa našim gradom, to će plaćati Riječani i to mi je glavna točka da sam u velikim dilemama, pretpostavljam da znate kako ću i odlučiti nakon ovoga. Hvala. Zahvaljujem. Krećemo sa replikama.
Prvi je Josip Kukuljan, izvolite. Kolega Koljanin, 6 ih ima. Evo, u svemu se slažem sa kolegom Koljaninom, ali bi mu dodao još da... Kolega Kukuljan, da. Znači, točno... Sad ćemo, replicirati točno na ono izlaganje koje je bilo od kolege Marinka Koljanina, jer njemu ste se javili na repliku. Znači, ne možete sad recimo replicirati, samo da vam kažem, ne možete se sad recimo replicirati ono što je govorio gradonačelnik prije 2 sata, nego sad replika za kolegu Koljanina. Ne, repliciram zato što nije u potpunosti rekao šta se dešava znači ispod broda u pravcu, odnosno na dnu broda, a to su, evo što je spomenuo gospodin gradonačelnik, to su Fiatovi motori koji rekonstrukcijom mogu biti izvađeni i izloženi na nekom muzejskom prostoru i opet, znači svi bi bili zadovoljni. To bi bila win-win situacija u kojem bi bili zadovoljni, ćemo reći, ljubitelji galeba i ljubitelji povijesti, tako da s time još, mislim da to treba stalno naglašavati. Također bi isto rekao da tih 40 milijuna kuna to nije sve. To sigurno nije sve što će Galeb treba. Znamo da je ponuda Viktor Lenca bila daleko viša. Zamislite da kad brod dođe Viktor Lenac, on će morati plaćati neku ležarinu i to će biti odličan posao za Viktor Lenac. Zamislite, dođe brod, ništa se ne radi na njemu, plaća se ležarina, prođe 2021. prođe 2030. Viktor Lenac dobiva ogromne novce samo od parkiranog broda. Zašto se neće ništa raditi? Jer se neće moći dogovoriti ni Ministarstvo kulture, ni ovi, ni oni, ni razni povjesničari kako urediti brod. Nije to tako jednostavno. Znači, taj brod ćemo opet gledati van grada Rijeke, godinama na doku u Viktor Lencu, za to ćemo plaćati silne pare. Vrijeme. I ne bi se čudio da će netko od toga nešto možda i dobiti. Onako, da se to nekom jako isplati što on neće nikad više ući u more. Evo, hvala lijepa. Iduća replika kolega Tihomir Čordašev, izvolite. Evo, kolega Koljanin, meni je drago da ste vi izrazili zabrinutost oko onoga oko čega se apsolutno svi brinu, a to je troškovi održavanja i koliko smisla ima taj objekt. No, rekli ste jednu krivu stvar da ne postoji nekakva studija isplativosti toga. Postoji studija isplativosti i postoji test isplativosti toga, a on je bio 2004. na ovom gradskom vijeću, kada je ovo gradsko vijeće pokušalo dati taj brod u koncesiju. Ne? Govorilo se da će to biti jako isplativo, da će se vratiti, mislim da je kolega Švorenić izračunao za nekakvih 70, 80 ili 90 godina, zaboravio sam točno koliko je to bilo. I onda je raspisan taj natječaj i nitko se nije javio na taj natječaj. Dakle, nikome nije bilo isplativo platiti 14.000 kuna za 4.000 kvadrata. To je otprilike 27 ili 28 lipa po kvadratu. Dakle, nikome to nije bilo ni isplativo, ni zanimljivo. I to je jedan jako dobar pokazatelj isplativosti ovog projekta. Da, nismo za ovo danas, nismo dobili nikakvu posebnu studiju, ali mislim da jednostavno rezultati postupanja zaista govore kamo to vodi. I ono što ste vi istaknuli bi se ja potpuno složio sa vama i mislim da nije dovoljno puta to ponovljeno i da to treba naglasiti. Da smo ovdje pričali o palači šećerane, problema ne bi bilo.
jer imamo muzej koji sada troši 10 milijuna kuna i premjestit će se na to drugo mjesto. Ta investicija se za ovaj grad isplati, ali Brod Galeb sada troši koliko? 700 i njegovo će se održavanje, troškovi i tako dalje samo povećati, bez obzira što on ima Fiatov motor i tako dalje. Ostaće sve apsolutno isto. Imate 6 replika, ja sam drugi kolega Koljanin, tako da mislim da još trebate pričekati. Hvala. Zahvaljujem. Kolegica Petra Mandić je iduća. Složila bi se s kolegom Koljaninom definitivno u vidu toga da ako ulažemo određena sredstva da je jako bitno i potrebno da ih ulažemo u skladu sa identitetom grada Rijeke i zato ću nastavno i na ovo što je kolega Čordašev rekao da je riječ tu samo o palači šećerane, ne bi bilo nikakvih problema iz više aspekata. S druge strane mislim da je opet potrebno ponoviti i ponavljati stalno. Mi u ovom trenutku nemamo pojma koliko će to koštati. Natječaj nije završen, kao što je u jednom trenutku bilo rečeno, ne zna se niti da li će propast, ne zna se kakve će biti ponude. Mi doslovno u ovom trenutku uzimamo kredit za kuću od 44 milijuna kuna, a ona će možda koštati 100. I šta ćemo onda? Hoćemo uzimati odmah još jedan kredit pa ćemo si nabiti dodatne troškove. Ili ćemo zaključiti da je sve neisplativo pa ćemo otplatiti prijevremeno kredit pa ćemo nekakve naknade plaćati. Jednostavno situacija je toliko nerazumna da je neodgovorno glasati za ovo. Hvala. Zahvaljujem. Kolega Burić, iduća replika. Hvala lijepo. Ja bih htio kolegi Koljaninu pojasniti dodatno o čemu se tu radi, a pogotovo vama vijećnicima SDP-a, HSU-a, PGS-a, da znate zašto dižete ruku. Znači, kredit revitalizacije kompleksa Benčić, Ciglana te objekat. Ukupna vrijednost 160 milijuna, EU sredstva 62 milijuna, grad Rijeka vlastito učešće 98 milijuna. Sljedeće. Pazite na što se troši novac. Uređenje javnih površina, izgradnje pripadajuće infrastrukture unutar bivšeg tvorničkog kompleksa Rikard Benčić. Ponovit ću, javnih površina infrastrukture 35 milijuna. To se izglasalo. Od toga EU fondovi ništa. 35 milijuna za uređenje javnih površina i izgradnju pripadajućih infrastruktura unutar kompleksa. Znači 35 milijuna nepovratne investicije. Apsolutno nepovratne investicije. Vi ste u sportu, Marinko. Sad zamislite, 7 godina po 5 milijuna ulagati u sport grad Rijeke. Ovo uređenje trga neće nikad vratiti u investiciju. Kao što neće nikad ni Galeb. Jer uređenje trga ne može vratiti investiciju. Vi, titoljupci, ja vam ne govorim ideološki, ali vam kažem, kuća cvijeća u Beogradu, ulaznica je 15 kuna. To je apsolutno investicija koja ne da se neće vratiti u svom 1000. dijelu. I vi ovdje uporno stojite, uporno se ne upisuju djeca u vrtiće i stajat ćete i glasat ćete za to. Dobili ste 35 milijuna za trg, što ste se zadužili, sad ćete još 44 za Galeb. Vrijeme, kolega Burić. Pitajte se zašto glasate. Pitajte se. I još jedna replika, zadnja, kolegica Ivona Milinović, izvolite. Poštovani gospodine Koljanin, sa velikim dijelom se slažem što ste rekli. Jedino što mi nisam, možda sam prečula, pa bi voljela da mi dodatno obrazložite, hoćete li glasati, to jest jeste li protiv kredita, evo samo ako može to, da ja skužim matematiku, jel stvarno tih 18 ili ne. Spomenuli ste Teatro Fenice, za koji ste se osobno i sami zalagali.
Ali gledajte, kao što je gospodin Šara rekao, grad se opredijelio za Galeb, ne za izvornu riječku industrijsku baštinu, jer kao što su kupili taj motorni brod od Linićevog frenda gospodina Vrhovnika, mogli su kupiti i zgradu Teatra Fenice. Ali ne, oni to nisu napravili, valjda se nisu uspjeli dogovoriti nešto ispod stola sa vlasnikom tog objekta, ne znam, a sa ovim drugim jesu. Jer pričati o vlasništvu, znači nije niti Titov brod bio u vlasništvu grada Rijeke. Grad Rijeka je Titov brod kupila, pa vama sugeriram da pitate zašto se onda ne raspravlja i o preuzimanju vlasništva nad Teatrom Fenice. Jer platili smo ovaj brod koji također nije bio u vlasništvu grada, nešto ispod 1 milijun kuna, ali blizu. Ako se dobro sjećam, onda je skoro 10 milijuna kuna plaćali održavanje, ali to nam nije bilo problem. I sad ćemo 40 milijuna uložiti najmanje u obnovu, a onda nekoliko milijuna godišnje zauvijek plaćati njegovo održavanje. Tako da, što se tiče studije isplativosti, evo, jasno je da ona ili ne postoji, ili postoji, ali se skriva. Ako se skriva, jasno vam je da se skrive zato što ona pokazuje da projekt nije isplativ. Vrijeme, kolegice Milinović. Evo, samo jednu rečenicu. Jer kad bi ona pokazala da je projekt isplativ, ja sam sigurna da bi nam se gradonačelnik s time pohvalio. Zahvaljujem. Odgovor na replike kolega Koljanin, izvolite. Neću svima replicirati da nema potrebe. Prvo Tihomir Čordašev, kolega, nisam znao za taj podatak. Znao sam za podatak da je na natječaju nije se javio nijedan ponuđač. To mi je jasno. Ja sam se pripremajući za ovu sjednicu naišao isključivo na jedan podatak, a to je onaj koji sam prije rekao, a to je studija isplativosti budućeg koncesionara. A to vam mogu onda reći te podatke, ne znam da ste ih znali. Prvi put sam ih vidio i evo, kako sam pročitao, nadam se da su točni. U stvari sigurno su točni jer su upravo sa stranice grad je naručitelj. U sljedećih 30 godina koncesionar bi zaradio 18 milijuna eura ako bude zauzetost hostela i ovih objekata, ne znam, po nekoj računici 40%, bilo bi 18 milijuna eura, a grad Rijeka bi uprihodio u sljedećih 30 godina 10 milijuna eura. U sljedećih 30 godina. To je prvo. Nemojmo zaboraviti kod onog troška 44 milijuna da ima i trošak 10 milijuna kuna koji su bili u zadnjih 10 godina uloženi u čuvanje, doslovce čuvanje hladnog pogona na ovome, pa je to najmanje 54 i ne znamo koliko će to ići dalje. Sa kolegom Burićem se ne slažem potpuno jer trg je javna površina i sigurno da je neophodna na takvom dijelu i to ne mora biti profitabilno. Ivonu Milinoviću malo zamoliti još da se strpi kako ću glasati, vjerujem da je jasno. I još jednom ponavljam, strategija koju mi možemo kritizirati ili ne, strategija grada Rijeke je bila i opredjeljenje izvršne vlasti, gradonačelnika, čiju institucija izuzetno poštujem i nikada neću uvrijediti, i pročelnika Šarara je bila brod Galeb. I to je posve legitimno, kao što je legitimno da ja kažem da to nije moj izbor, ali nemam nikakve mehanizme osim da danas kažem da ili ne za ovo zaduženje. Evo, hvala. Zahvaljujem. Nastavljamo sa raspravom, ali najprije želim sve vijećnike podsjetiti na članak 140 Poslovnika Gradskog vijeća koji počinje ovako: radi djelotvornog rada na sjednici govornik treba govoriti kratko i u svezi s predmetom rasprave, ne ponavljajući ono što je već rečeno. Nastavljamo s raspravom. Kolegice Petra Mandić, vi ste se javili u pojedinačnoj raspravi, izvolite. Zahvaljujem poštovani predsjedniče Gradskog vijeća, dogradonačelniče sa suradnicima, kolegice i kolege vijećnici.
Eto, u duhu i ovoga što ste rekli, ali tako sam mislila i prije, pokušat ću se u jednom dobrom dijelu ne ponavljati ono što je već izrečeno, iako neke stvari zbog naglasaka na njih, jer su izuzetno bitne i okosnica ove rasprave, moram ponoviti. Znači, mi ovdje ne govorimo o tome ko voli, ne voli Galeb, ko voli ili ne voli palaču šećerane ili bilo što tome slično, govorimo o zaduživanju grada u visini od 44 milijuna kuna. Izrazito se protivim ovakvom zaduženju svih građana grada Rijeke, jer to valja još jednom ponoviti, svih građana grada Rijeke. Ovo se ne zadužuje neki fiktivni grad, zadužujemo sve građane grada Rijeke. Smatram da ovaj neodrživi projekt obnove Galeba pod hitno treba revidirati, odnosno figurativno ili ne figurativno Galeb treba potopiti. Zašto to govorim? Iz niza razloga. Prvi i najbitniji od njih je što je Galeb postao financijska vreća bez dna, na što ukazuju sve do jedne ova rasprava, osim oni koji su potpuno nekritički veličali. Od predviđenog troška za njegovu obnovu koje je trebao iznositi 28 milijuna kuna, došli smo do jedine ponude za isto u prošlom natječaju koje je propao u visini od 75 milijuna kuna. A sada novi troškovnik predviđa troškove od 44 milijuna kuna. No problem je sljedeći. Struka upozorava da tek kada se prione radovima i napravi defektaža, moći će se utvrditi stvarni trošak obnove koji može biti i višestruko veći od predviđenog. A ipak pred nama je danas, znači prije natječaja, prije bilo čega, pred nama je danas odluka o zaduživanju. I neka mi netko kaže da je to imalo odgovorno. Problem je i u činjenici da mi u ovom trenutku niti ne znamo hoće li na natječaju netko uopće ponuditi cijenu radova u okvirima procijenjenog troška, a ipak, ponavljam i već danas, odluka o zaduživanju, nemalom zaduživanju od 44 milijuna kuna na stolu. I kako je kolega Koljanin rekao, jedino što mi danas možemo je glasati za ili glasati protiv. Možemo biti suzdržani, ali to ništa ne znači. Nadalje, sam kredit na naplatu bi za svojom prvom ratom dospio na plaćanje 31. siječnja 2022. godine. Za tu godinu mi nemamo proračunsku projekciju i obzirom na loše financijsko i likvidno stanje grada, mi ne znamo niti možemo znati hoćemo li uopće biti u stanju otplaćivati ovaj kredit, koji, ponavljam, nije nužan za komunalno i klasično, socijalno i normalno funkcioniranje grada. A nemamo parametre kojim bi mogli išta ocijeniti, koji bi eventualno nekakvu dodatnu vrijednost odredili. Jer za pretpostaviti je da je grad u stanju u ovom trenutku već otplaćivati navedeni kredit, isti bi dospio na naplatu 2020. godine kada se predviđa i dovršetak radova. Kolega Burić je već danas ponavljao sve one kredite koji idu sa odgodom plaćanja u trenutku kada bude mandat nekog drugog gradonačelnika. No tu nije kraj bojazni upozorenjima na ovo nerazumno zaduživanje. Podsjetit ću auditorij da je u ožujku ove godine Rijeku posjetila vodeća europska stručnjakinja za kulturne politike doktorica Beatrice Garcia, koja je tom prigodom izjavila i upozorila, i sad ću je citirati, da ne bude da mi nešto pametujemo. Najgore je davati obećanja koja ne možete ispuniti, jer ćete ispasti promašaj, čak i ako ste napravili puno dobrih stvari. EPK mora biti zabavan, ali istovremeno morate biti jako odgovorni prema novcu. Nemojte trošiti novac na ono što gradu realno ne treba. Vezano uz infrastrukturne projekte rekla je: dakle, apsolutno morate imati svoje ključne projekte s kojima ćete pokazati i nove prostore, ali ne smijete žuriti i napuhivati cijene ili raditi nekvalitetno samo zato da biste bili spremni, jer ćete završiti s nefunkcionalnim i loše dizajniranim projektima. Završavam citat. Sada pozivam sve vijećnike i svu javnost da dobro razmislimo što se događa s projektom Galeba. S njim se događa upravo to na što doktorica Garcia upozorava. I zato, figurativno ili stvarno potopimo Galeb,
da on ne bi potopio i nas i financije našeg grada u koje, moram još jednom napomenuti, spada i socijalni program, i vrtići, i starački domovi, sve što je potrebno za funkcioniranje jednog grada, ali mogao bi potopiti sam projekt EPK, njegovu budućnost, realizaciju i njegovo nasljeđe. Hvala. Zahvaljujem. Imamo 5 replika. Prvi se za repliku javio kolega Kukuljan. Evo, kolegice Petra, ja bih vam replicirao na ono što ste rekli o defektaži. Mislim da onaj čas kad brod bude doveden u remontno brodogradilište, da će biti puno većih problema nego za očekivati nego šta stvarno jest. Ono što se nalazi pod bojom broda, to ja mislim da je u katastrofalnom stanju. Možete zamisliti kad auto upadne sa obale u more i kad se izvadi nazad na površinu, taj automobil jednostavno više nije za upotrebu. Može ravno ići u Metis. Brod je bio pod morem i to, ja ne znam točno koje vrijeme, ali sigurno je to imalo velikog utjecaja na samu strukturu oplate broda i cijelog broda. Znači, ja ne znam, ja mislim da će i Ministarstvo kulture morati vjerovatno reagirati, povući sve svoje odluke koje su donešene nerazumno, možda sa neznanjem ili pod utjecajem, evo, da se odobrovolji nekim određenim osobama. Još, naravno, kad se bude počela otkrivati jedno stanje tog broda, brod, ono što sam i prije rekao, brod će stajati i neko će dobro zarađivati samo na stajanjem broda. Neko će zarađivati što on stoji u doku opet nekoliko godina i to sigurno nema šanse. Evo, ja mislim, hvala, kolega Kukuljan. Nema šanse. Imat ćete još prilike za repliku pa ćete pa ćete nastaviti. Da to bude duže od... Molim vas, kolega Kukuljan, kolegica Milinović je iduća. Poštovani kolegice i kolege, kolegice Mandić, pa drago mi je da ste se malo i dotaknuli, to nisam imala dovoljno vremena u svom uvodnom izlaganju, mislila sam u pojedinačnom, ali imam što reći u pojedinačnoj, pa ću sada malo pričati o ovoj ponudi od 70 milijuna kuna koja je pristigla na natječaj i malo se referirati na taj sam natječaj. Dakle, o sposobnosti gradske uprave da uopće menadžerira ovaj projekt dovoljno govori činjenica da su uspjeli toliko promašiti iznos potreban za obnovu broda. Dakle, to je jedino što mene tješi jer čini mi se da u biti na kraju nećemo baš potrošiti toliko puno jer mi brod vrlo vjerojatno ni nećemo uspjeti obnoviti, pogotovo ne sa ovim iznosom, jedino se bojim tih prodanih ručica u ovom vijeću koji će iz 70 milijuna kuna, koliko je došla ponuda, pristati na to zaduženje. Rekli ste također da li ćemo mi biti u stanju otplaćivati ovaj kredit. Gledajte, evo gradonačelnika kojeg sad nema, ako bude kako je najavio da ide u mirovinu nakon 2021. neće biti. Pa ga nije ni briga da li će se ovaj kredit moći otplaćivati jer ima poček, jel tako? Kao i svi krediti koji diže u ovom mandatu. A sad se ko Josip Kukuljan je tako rekao nisam tu, a vi ste slični. A to je da vas ne možemo snimati kako vrijeđate vijećnike. Bravo. Eto, odlično, dobra strategija. Stavili su vas gore u zatvor.
uglavnom u stanju otplaćivati ovaj kredit, pa vjerujem nažalost da ne. Jedva smo se uspjeli zadužiti jer smo toliko zaduženi da nam ministarstvo ne bi dalo odobrenje za ovaj kredit da nismo za bagatelu državi dali našu imovinu. Hvala. A morali smo je dati jer smo državi dugovali 60 milijuna kuna. I ne bi Hvala on dao kolegice, to za kolega Tihomir bagatelu da nije mislio opet Čordašev je zaduživati gradove. idući. Kolega Čordašev, vi ste se javili za repliku, izvolite. Da, kolegice Mandić, vi ste spominjali procjenu troškova i kako je ta procjena troškova fulala za 100% i spominjali ste da i neki inženjeri govore da tek treba otvoriti brod i pogledat u kakvom je on stanju i da ćemo tek tada zapravo doći do krajnje cifre. Ono što niste spomenuli je ko je radio onu prvu procjenu. Radila je tvrtka gospodina Debeljaka, vlasnika Brodosplita, koja je, hajmo reći, mislim, tvrtka vlasnika jednog brodogradilišta, nešto o brodovima bi trebala znati i svejedno je uspjela fulati za 100%, a taj isti Brodosplit se uopće nije javio na natječaj. Njemu nije uopće bilo zanimljivo da radi taj posao za koliko? 35 milijuna kuna. A Lenac je tražio 70, pa smo čuli da je to zbog monopola. E sad, kada nestaje taj monopol, kada se digne cifra za Galeb, onda monopol odjedanput nestaje. To nam je rekao pročelnik Šarar, ako se sjećate. Pa je to isto treba uzeti u te procjene nekoga koji je uspio faliti za 100%, a nije se na taj isti natječaj javio. Evo, zahvaljujem. Zahvaljujem, kolega Burić. Evo, htio bih još nadodat nešto i nadopuniti vijećnicu Petru Mandić, ali primijetio sam da opozicija govori, a pozicija ne govori. Sad, racionalno su dva razloga. Jedan, da pozicija želi da što prije završi rasprava, a Ogr se sakrio tamo u mišju rupu, ili su toliko probušeni s našim argumentima da nemaju nikakvih replika. I ja ću reći da je to to. Da, nemate replika. A sad ću vam reći zašto, pa ću nadopuniti Petru Mandić. Nemate replika. Pa sad ću reći repliku Petri Mandić. Vidite, Petra Mandić, vi niste primijetili da je za 2019. godinu u prijedlogu proračuna, možda vam je promaklo, ali evo ja ću vas podsjetiti, da je za brod Galeb od 850.000 kuna osigurano 150. Znači palače šećerane i Galeb ukupno 850, a samo za Galeb, što je tema, je 150.000 kuna. A sada vi probušeni tamo, probušeni koji se javljate za riječ, a naročito HNS koji se borio protiv gradonačelnika, pokazat ću vam na Trsatu što još išarano pa da to očistite. Znači za 2020. i 2021. godinu 0 kuna. 0 kuna iz odjela za kulturu u prijedlogu proračuna za 2020. i 2021. Sad ću vam ja to poslati, gospodin Šarar, pa ćete vi to vidjeti. Jer ja uvijek govorim istinu i činjenice. Dakle, probušeni ste, nemate niti jednog argumenta, jer to je vaš proračun za koji ste digli ruku. Hvala, kolega Burić. Kolega Peranić se idući javio za odustaje. Dobro, nastavljamo dakle sa odgovor na repliku, pardon. Kolegica Petra Mandić, izvolite. Gospodine Kukuljan, što se tiče defektaže i općenito remonta, to svi inženjeri s kojima sam raspravljala upućuju na to da postoji ogroman problem što će se dogoditi u tom trenutku. O tome mi ovdje nismo čuli maltene niti riječi, nego se ovo uzima kao, mi smo rekli da je troškovnik 44 milijuna, to će biti 44 milijuna i šta je tu je. Ali tu ću se nadovezati onda i na kolegicu Milinović koja je govorila o prošlom natječaju i ponudi od 75 milijuna kuna i samom menadžiranju toga kako je to funkcioniralo.
U cijelom menadžerstvu tog projekta uspjeli smo se i javno posvađati sa Viktorom Lencom koji je, to jest grad se uspio posvađati s njim, odnosno raspravljati ko je u pravu. Ispalo je da Viktor Lenac želi nešto, ako je bio javni natječaj, ako su se svi mogli javiti, ako se Viktor Lenac jedini javio, vjerojatno je jedini on i imao nekakvu volju nešto napraviti, a to što to puno košta. Ja ne vjerujem da će to koštati na ovom natječaju išta manje, osim, moram priznati da detalje troškovnika ne mogu razumjeti do te granice jer stvarno nije moja struka, osim ako smo značajno smanjili zahtjeva, ali onda to više nije projekt koji bi trebao biti. Što se tiče procjene troškova i tvrtke gospodina Debeljaka, jako zanimljiva informacija. A zašto se Brodosplit nije javio, to ste i sami odgovorili, gospodine Čordašev, zato jer očito nisi imali nikakav interes u tome. Gospodine Burić, hvala na vašem proučavanju samog proračuna. Ne može se reći sve u jednom izlaganju, ali jako je zanimljivo to isto uzeti u aspekt. Hvala. Zahvaljujem. Iduća se za raspravu javila kolegica Ivona Milinović, ali je nema, pa riječ dajem kolegi Predragu Miletiću. Poštovane kolegice i kolege, evo u vezi ovog novog zaduženja grada od 44 milijuna kuna, a sve radi dovršetka rekonstrukcije motornog broda Galeb, smatram da je ovo krajnje nekorektno prema riječkoj autohtonoj spomeničkoj baštini koja propada na očigled cijelog grada. Propada nam Teatro Fenice, propada nam lansirna rampa, propada nam palača Municipija, propadaju nam mnogobrojne fasade koje su umjetničko djelo koje je netko u ovom gradu izgradio i stavio za budućnost. I ono kao kruna stoji nam zakopani već više od 10 godina antički mozaici koji su najveći antički mozaik nađen na teritoriji Republike Hrvatske. Postavljam pitanje koliko je grad Rijeka do sada od proračunskog novca što je potrošen na motorni Galeb mogao kao grad za taj novac obnoviti povijesnih zdanja u Rijeci. I onda kad u lokalnom dnevnom tisku pročitate izjavu pročelnika za kulturu grada Rijeke koji izjavljuje sljedeće. U kontekstu strategije razvitka grada Rijeke od 2013. do 2020. lansirna rampa nije prioritet. Dakle, prioritet za grad Rijeku nije glavni simbol riječke industrijske spomeničke baštine. Mislim da nema grada u Europi koji bi imao ovakav stav prema jednom od najvažnijih povijesnih zdanja u gradu. I kad u kontekstu te takozvane strategije razvitka grada Rijeke od 2013. do 2020. nemate lansirnu rampu, a onda mogu reći da u toj strategiji imate Teatro Fenice gdje nije napravljeno ništa, u toj strategiji imate antičke mozaike gdje također ništa nije napravljeno. Evo, što reći nego, nažalost, žalosno. Hvala lijepo. Za repliku se javio, sljedeći za repliku je gospodin Kukuljan. Izvolite. Evo, repliciram kolegi Miletiću jer kad je spominjao fasade, nije u potpunosti rekao informacije da je grad kupio brod Galeb novcem spomeničke rente. Znači, novac koji je bio namijenjen uređenju riječkih fasada, riječkih kulturnih dobra, ja ne znam koje je gradsko vijeće, ne znam koje donese tu odluku, novcem za spomeničke rente od Viktora Lenca i kupuje brod. Mislim da je to velika sramota za ovaj grad i da se ovdje treba možda pozabaviti čak i DORH u vezi toga i htio bi jednostavno pozvat na razum. Znači, pozivam sve vijećnike sa lijeve strane meni
na razum da novac koji upotrebljavamo na pravilan način, na nešto konkretno, dobro za građane Rijeke. I još bi dodao da znači sam brod je ploveći objekt, znači on je ploveći objekt i na neki način on je i na njemu je, znači on je i država. Znači vlasnik broda nije Hrvatska država. Vlasnik broda je sasvim druga država koja se zove Saint Vincent i Granada. Znači brod plovi, odnosno stoji pod tom zastavom. Znači i to je još jedan od razloga da ne bacamo novce na nešto što nije vlasništvo države. Ne plovi pod hrvatskom zastavom ili nekom zastavom koja je barem bliže Hrvatskoj. I još bi dodao da, evo, tu bi se i složio sa gospodinom Čordaševom da možda brod ne treba potopiti, možda povlače one svoje prije riječi, možda bi trebao stvarno završiti na Golom otoku i na taj način da privlači turiste željnih, evo, uspomena iz totalitarnog režima. Zahvaljujem. Hvala lijepo, još 2 replike samo da odradim. Kolega Čordašev za repliku ste se javili. Kolega Miletić, vi ste nabrojali neke objekte koji su reprezentativni objekti riječke kulturne pa industrijske baštine i upitali ste se ono pitanje koliko je grad na to potrošio. Taj odgovor vam stoji u proračunu, a i u ovom materijalu također. Pa s obzirom da ste ga predvidjeli, ću vam reći da je potrošio 0, jer u ovom materijalu vrlo jasno piše da će se spomenička renta, koja se i treba koristiti upravo za to, koristiti za nešto drugo. Kaže 2019. 4,7 milijuna kuna spomeničke rente ne ide u ove objekte kojima je namijenjena, nego ide u Brod Galeb. Po projekcijama za 2020. 4,1 milijun ide na Galeb, ali ne ide u obnovu fasada, antičkih ostavština i drugih kulturnih objekata, a u 2021. 4,65 milijuna kuna je ipak namijenjeno Galebu, a ne kulturnoj baštini grada Rijeke. Dakle, sve skupa, evo tu u ovom materijalu ovdje, imamo podatak da ukupno od 2019. do 2021. 13,5 milijuna kuna neće završiti uloženo u kulturnoj baštini. Biće u najvećem prioritetu ovog grada, a to je motorni brod Galeb. Hvala. Još jedna replika. Kolega Burić, izvolite. Hvala lijepa. Evo, gospodine Miletiću, zaboravili ste spomenuti i nekih 5 milijuna kuna spomeničke rente. Dakle, umjesto da uređujemo gradske fasade, jer je to isto ulaganje u EPK, znači oduzima se i taj novac koji izdvajaju građane Rijeke, znači ne samo kroz proračun, nego i kroz posebnu naplatu spomeničke rente, koji bi se izvorno trebao ulagati u te zgrade koje su dali novac za spomeničku rentu. Ne, njima se uopće ne ulaže u fasade, nego se ulaže u plovni objekat koji nikakve veze nema sa novcem iz spomeničke rente onih koji uplaćuju.
Vi ste svi tamo probušeni jer nemate odgovor na to. Dakle, ja koji poduzetnik plaćam spomeničku rentu na autobusnom kolodvoru na Žabisi, da bi se taj autobusni kolodvor kao spomenik kulture uredio, vi te novce trošite za brod Galeb, a ne za ono što ja izdvajam i nema li novac. Vi nemate nikakav odgovor na to, zašutili ste, zanjemili ste, argumenata više nemate. Samo čekate kad ćete dignuti ruku i otići kući. Jer to je vaše, samo dignem ruku i idem doma. Pa 99% vas nije pročitalo ni materijale za ovu točku. 100%. Vi ste tu, rukica gore, šta me briga, naknadica 1000 kuna i to. Je li? A HNS je htio oduzeti naknadnu vijećničku. Pa tu uzmite sebi, jer šutite oko najvažnijeg duga za brod Galeb što sad namećete svim građanima Rijeke. Ova vaša neaktivnost, bljedost, nikakvost, bez argumenata, trebalo bi vam svima oduzeti naknadu za današnju sjednicu gradskog vijeća. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Kolega Miletić, odgovor na repliku, izvolite. Evo samo kratko kolegi Čordaševu. Znači moje pitanje je bilo koliko je brod Galeb do sada potrošio proračunskih sredstava od kad je postao vlasništvo grada Rijeke. Ne ovo samo od 2019. i do 2021. što ste vi spomenuli. Bojim se da se to ne može čak ni izračunati. Evo, hvala. Hvala lijepo. Kolegica Milinović, izvolite. U ime kluba HDZ-a. Poštovani, klub Hrvatske demokratske zajednice traži stanku od 30 do 45 minuta radi internih konzultacija. Na koju naravno imamo pravo prema Poslovniku i nismo ih tražili niti jednom. Evo ja određujem stanku od 10 minuta.